izrazito sam ponosan nakon 2 godine što smo krenuli u obnovu i rekonstrukciju Bigečeve kuće, da smo večeras napokon stavili je u funkciju, otvorili retrospektivnu izložbu povodom 40. susreta Klapa Raspivano Bibinje i vrlo mi je drago da je večeras iznimno posjećena i nadam se da će u narednim danima biti još posjećenija ova izložba. Želio bih naglasiti da ovaj projekt sufinanciran iz Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije u iznosu od 278.000 kuna. Zahvaljujem se svima koji su se uključili u organizaciju ove izložbe, gospodinu Šimi Sikiriću, Luciji Šimunić, Šimi Šimuniću i ostalima, da sve ne nabrajam, i mogu reći da je Bibinje dobilo jedan lijepi prostor koji će moći obilaziti brojni turisti, ali i drugi posjetitelji. Pa za mene osobno ima veliki značaj jer eto, klapska pisma je u mojoj obitelji od kad ja sam živa, a vjerujem da jednako tako ima i za sve ostale ljude u Bibinjama, bar veliku većinu koja su posredno i neposredno sudjelovala od 77. do danas na neki način u susretu Klapa, ili kao volonteri, ili kroz postave, ili kao izvođači, ili nekako. Tako da vjerujem da svima puno znači. Iznimna mi je čast i jako sam ponosan što smo konačno dočekali otvorenje ove izložbe na koju smo čekali pune 2 ove pandemijske godine. Jako sam sretan što imamo priliku iznijeti i prikazati svim našim posjetiteljima, ali i našim dragim Bibincima sav onaj fundus, svu onu kolekciju koju je utemeljitelj Raspivanog Bibinja Šime Šimunić vjerno kući čuvao i skupljao, i evo zahvaljujem se ovim putem i njegovoj kćerki Luciji Šimunić, Ivanu Sikiriću iz komunalne tvrtke koji su nama iz općine pripomogli u pripremanju ove hvale vrijedne izložbe, i jako sam sretan da imamo ovako reprezentativnu zbirku u našem mjestu. Oj ti duša, duše moje, čuvao te dobri Bog. Oj ti duša, duše moje, čuvao dobri Bog.